izvedba predstave Miljenko i Dobrila i ove godine okupila je veliki broj domaće i strane publike. U dvorcu Vituri otvorena je izložba pod nazivom Globalni muzej ljubavi. To je virtualni muzej koji je osmislio Tomislav Šola povjesničar umjetnosti i vrhunski teoretičar baštine. Ova izložba uvertira je u manifestaciju legenda o Miljenku i Dobrili. Predstava je upriličena u povijesnom dvorcu Vituri, u kaštelukčiću u organizaciji Turističke zajednice grada Kaštela i grada Kaštela te pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. A službeno ju je uz pozdravne riječi publici i sudionicima otvorio Kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović. Ova predstava donijela je povijesne elemente, tradicijske običaje Kaštela i ljubav dvoje mladih a utjelovili su ih glumci Kaštelanskog kazališta, kulturno-umjetničko društvo Ante Zaninović i kulturno-umjetničko društvo Karol Vojtila, kao i gosti iz amaterskih kazališta iz prološca Sinja o Miša te udruge Sveti Klement i Kliški Uskoci. Predstava prikazuje socijalnu situaciju i život u Kaštelima krajem 17. stoljeća te pojašnjava društvene odnose koji su doveli do tragične sudbine mladog para. Predstava po ovom scenariju je prevedena i jedini put igrana 1954. godine. U iznimnoj atmosferi ispred Dvorca Vituri, publika je imala priliku vidjeti drugačiju predstavu od dosadašnjih Miljenko i Dobrila, scenariste Dinka Morovića, a prema romanu Marka Kašotića, koju je adaptirala i režirala dramska umjetnica Mladenka Grujica. Glumci u povijesnim kostimima i ove su večeri oduševili publiku svojom izvedbom tako da su okolne štrade i brce bile ispunjene do zadnjeg mjesta. Osim glumcima i redateljici, čestitke su upučene i koordinatorici cijelog projekta Marijani Vulas. U dvorcu Rušinac u Kašte Lukšiću upriličen je zabavno edukativan program u kojem su sudjelovala djeca. Natjecala su se u tri grupe, u dvije kategorije. Poznavanje starih igara te kviz koliko dobro poznajem Miljenka i Dobrilu. A nakon toga djeca su pripremila umjetničku interpretaciju vezanu za legendu. U sklopu dana Miljenka i Dobrile održana je i večer barokne glazbe. Ovim programom vratili smo se u vrijeme baroka, vrijeme života Miljenka i Dobrile, te tadašnjih običaja plemstva kome su i sami pripadali. Koncertom zbora Konfuko iz Poljske, grada prijatelja Kaštela, obilježila se i 20. obljetnica prijateljstva dvaju gradova. Dio iz bogateriznice barokne glazbe kao i dio arija iz Koludrovečeve opere Miljenko i Dobrila za publici donijeli su komorni ansambl iz Poljske te mladi pjevači opernog studija Ante Ivića. U parku Vituri upriličena je prava ljetna glazbena poslastica u Dobrilinu čast kroz sudbinu Dobrile promatra se položaj žene u društvu kroz prošla vremena do danas. Dobrili u čast otpjevane su neke od najljepših pjesama o ženi, a ispjevali su ih ženska klapa Neverin i Zorica Konđa. Publika ni ove večeri nije krila oduševljenje izvedbama ovih snažnih žena, čije izvedbe već nebrojeno puta nagrađene su na različitim festivalima. Turistička zajednica grada Kaštela ove godine po prvi puta organizira i festival ljubavnih napitaka. Riječ je o ugostiteljsko-gastronomskoj manifestaciji, čiji je cilj promovirati različite vrste autohtonih likera, rakija i žestica. Ljubavna priča o Miljenku i Dobrilin na taj način dobiva i svoju gospodarsku dimenziju, Pružajući priliku malim proizvođačima i OPG-ovima da prezentiraju svoje proizvode te svoju maštu kako bi ovoj legendi dali dodatni štih. Festivalom ljubavih napitaka na poseban način završena je ovogodišnja legenda o miljenku i dobrili, koja se proteklih sedam dana održavala u kašte lukšiću.